Što mislite na što bi trebalo osobito obratiti pažnju kada pjevamo s djecom u 1. razredu? Bitno, najbitnije u svemu prije početka nego što se počne obrađivati neka pjesma je da nastavnik vjeronauka zaista dobro prouči tu pjesmu koju će obrađivati s djecom, počevši od toga da je mora znati točno otpjevati, do toga da mora paziti na metriku, na izgovor, znači na sve ono što ćemo kasnije tražiti od njih. S obzirom da su to nekakve ovako male tajne kojima se znamo ponekad doći u probleme nesvjesno, bilo bi jako dobro prije bilo koje obrade pjesme se možda posavjetovati sa kolegom koji predaje glazbenu kulturu u školi. Nakon toga svakako ja bih savjetovala da svaku pjesmu koja se obrađuje da zamolite ili opet nastavnika glazbene kulture koji će vam sigurno pomoći da vam napravi jedan tonski zapis, bolje rečeno tonsku pratnju koja bi se mogla onda prilikom pjevanja iskoristiti jer to djeci obično pruža dodatnu zabavu, zadovoljstvo, punoću i sad postaje još dodatno bogati. Naravno, onog trenutka kad se pjesma nauči pjevati. I druga stvar koja je jako bitna, znači to je to disanje koje djeca moraju automatizirati, pomalo ih voditi u svemu tome da postaje gotovo nesvjesno. Znači sjedit, disat i razgovjetno izgovarati riječi, otvarati usta dok se pjeva, naravno ne forsirati snagu i ne forsirati glasnoću jer kod deranja ponekad mislimo eto ako budu glasni zvučat će možda točnije i bit će veselije, u stvari dobiva se totalno jedan drugi efekt koji u stvari nije u stvari poželjen. Ispravimo se, izravnamo se, znači da možemo lijepo disati. Ajmo lijepo se svi nasloviti na leđu. Fino, ajmo. Mi danas, znači glazbu koju učimo, glazbu koju pjevamo je da voli. Prema tome, da ćemo probati naučiti pjevati. Može? Zato ovo svijeće daju. Znači vi lagano, da ne radimo preveliku buku, ja ću čitati tekst, a vi ćete zajedno, znači samo ćemo lagano zajedno kucati. Može? Lagano. Evo, ja ću zajedno s vama. Znači ovako, znači prva, druga, kako da hodimo? Jedna, dva, jedna čekaj. Evo nas pred tobom, Marijo. Stojimo pred slikom lica mi još ne znamo kako treba moliti, zato ovo cvijeće dajemo. Ti hieroglifi su ovo inače note u glazbi, to su stvari slova koje mi bilježimo visinu glasa. I našeg srca muke dijeli, slušaj dalje, primi pomoć sjeće ljubavi. Zajedno i primi pomoć sjeće ljubavi. Možeš ljaviti i primi pomoć sjeće ljubavi. Slušaj dalje. Srca smo ti svoje u njem dali. Zajedno. Srca smo ti svoje u njem dali. Još jedanput. Srca smo ti svoje
Sretna